Živjeli? Drago nam je da smo u Poreču, uvijek volimo doći ovdje. To je lijepi grad kraj Umaga. I imate... ovo je Istrijan. Imate prekrasnu dvoranu, ali stvarno. Jednu od najljepših dvorana u Hrvatskoj, zaista. Veselimo se večeras igrati veliku zvjerku ovdje pred porečkom publikom, a ono što ćemo učiniti porečkoj publici, kao i svakoj publici, Ja se recimo veselim tome. Da, u stvari što ćemo napraviti? Bacit ćemo ih s litice? Ne. Bacit ćemo ih s litice. Ne. Luka, sve si pomrkao, trebaš reći... Ja trebam reći, ja se veselim tome. A kužiš? Ti trebaš reći... Da ćeš vidjeti da li znaš letjeti. Da li znaš plivati. Plivati. Joj, to je točno. Aha. Ali trebam imati razlog da to kažem, samo ovako. To je što ću... Ovako, ono što... Ćemo napraviti porečku publikici večeras, to ti sad kažeš, kužiš, kažeš... Bacit ćemo se u vodu. Ne, bacit ćemo ih u vodu. Bacit ćemo vas u vodu. Ili vodu svih nas. I vidjeti, znate li plivati. Ne. Nego? Ne, ono što ćemo napraviti jest, bacit ćemo vas s litice. I vidjeti, znate li, letjeti.